Ljudi, vrijeme je za Five Nights at Freddy's Security Breach. Tako je, malo sam zapustio ovaj serijal i ispričavam se na tome, ali ej, udarite like, pretplatite se, znate proceduru i bit će to bolje. U svakom slučaju neke nove igre izlaze ovih dana, tako da možda budem opet malo zapustio ovaj serijal, ali možda mu se opet i vratim. Nastavite pratiti. Za sada idemo dalje, moramo otvoriti ova vrata, tu smo stali prošli put i dobro da imamo ovu lampu i dobro da je tamo recharge point. Jer čujem neke čudne miševe i štakore i šta ja znam, i ovdje djeluje da će biti strašnih stvari, tako da... Okej, samo polako, dobro, za sad nema ničega, sad ću vidjeti, čim počnem rechargeat ovu moju svjetiljku, odmah će biti problemi neki, 100%. O, čuo sam nešto ovdje, to je samo štakor, jel da štakori mi ne mogu ništa, a? Šta je tamo, parts and service. Okej. Mogu ova vrata otvoriti? Op! Joj, zašto se igra mora ovako blesavo zablokiravati? Halo, ima koga tu? Dobar dan, op! Ajme, meni je to onaj lik, ej! Zašto se ne miče? Onaj lik kojeg sam vidio kroz ogradu nekako u prošlom videu, pa ste mi vi rekli... Šta? Pomaknuo se? Ja sam rekao Freddyju da je nešto tu. Lik se ne miče, a? Bo! Ouu, okej, znači miče se kad ne gledam u njega. Dobro, stari, ajde ti onda produži malo još. I još malo. Ne ome sad, dobro je, ovaj plan je upalio. Samo ne znam gdje idem pa zapinjem za stvari. Ali... Ima čega tu, nema. I se okreće sad nazad, a, treba mu neko vrijeme da se okrene, okej. Lik je spor, idem ja ovako. Ja ne znam ni o čemu on priča, budući da mi je to što o čemu on priča sleđa, nešto je blokirano. Aha, ova vrata, okej. Šta je ovo, mogu to pokupiti? Joj, sad će onaj lik doći, ma ne stignem ovo pokupiti, šta ja radim, sad će mi lik kupiti. Di si lik? Šta je ovo, zašto se vrata tamo otvorila? Je to lik pobjegao? Ne vidim ga, ej. A eno ga skroz tamo daleko. O, lik pobjegao, lik me zamijenio s nekim drugim. Otišao on u drugom smjeru. Dobro, ja idem ovdje provat proći. Očito ovdje treba proći. Ne... Šta se sad čuje? Ovaj lik! Zašto ne mogu ići brže? Ajmo brže, čovječe. Opet ovaj štakor pauk. Zašto ga zovem štakor pauk? Ne znam, pauk, više pauk nego štakor. Dobro, nema veze, bježit ću se. Ne možeš ti izaći iz toga, ti živiš u tim ventilacijama. Nema van, di sam sad? Čekaj, šta ja radim uopće? Znači, šta je meni misija? Pa ja nisam igrao ovo 2 tjedna ili nešto, ja ne znam uopće jednak... Find the loading dock under the first floor food court. Okej, find a way into parts and service. Pa ovaj... Ja sam mislio da sam već u parts and service. Okej, out of order, vrata. Mislim da, probao sam ih otvoriti svejedno. Iako piše da ne rade. Svaka meni čast i slava. Zašto sam ovako nizak? Aha, čučao sam. Cijelo vrijeme sam čučao, dobro. Jej! Mogu sejvat ovdje i recharge napravit. Nemoj otvarat vrata, ne želim još vidjeti šta je iza njih. Okej, prvo da sejvamo. Okej, napravio sam i save i recharge. I sve sam napravio, vidi ga mali moon, meni. Tamo je neko dijete nacrtano na zidu i drži za ruku jednog od onih likova koji me sad lovio, okej. Zatvori vrata za sada, ajmo prvo istražiti ovaj dio ovdje. Malo čega tu ima, na primjer. Nema ničega, ovdje je nešto skriveno 100%, neki sikretića, a kad smo kod sikreta, vidjet ćete uskoro. Ali koja igra ima dobre sikrete, a? E pa ta igra se vraća. Soon. Neću vam ništa spoilat, znate mene. O, šta je sad? Get a security badge from the warehouse office. Ajme, meni security badge-ovi to kad god pokupim uvijek problemi samo. Da, ovdje je taj lik kao dobar, on pazi na djecu, on djetetu da flaster, on ti zakrpa koljeno. Meni djeluje malo scary, doduše za sad nije bilo većih problema s njime. Jesu ovo njegovi dijelovi? To je neki drugi, a? Jap, ovo je baš problematično, viš, tu su mu oči. To je on. Ovo tu je Moon. Sleepy time candy, okej. Znači, dobro je, na primjer, dijete držat za ruku i imat balon u ruci. To je dobro, tako izgleda, tako piše na slici. Okej, Gregory ko da nikad nije čuo za vrata, ono, stisneš tipku, otvore se vrata, kaže zid se upravo pomaknuo. Ko da mu je koncept vrata potpuno nov. A mislim, je malo dijete, ali prošli smo već kroz neka vrata, Freddy. What? A ovaj lik se miče, a? Znači, ako ne gledam u njega... Da, onda se miče. Okej, mislim da kužim šta trebam napraviti, ali nisam siguran. Nešto s ovim kutijama na kojima sam već bio. Čekaj, pa mogu proći pokraj njega? Vjerojatno ga trebam dogurati da bude više ovdje, a? Ajde, dođi još bliže, dođi još bliže. Ne preblizu. Dobro. Okej. Joj, je sad nešto iza mene. Ti... Tu, dva ova lika. Ti ovaj lik. Okej, ovo je baš problematično, je. Sad jedan dolazi po mene 100%, je. Daj, popri se gore, stari, šta? Okej, ovi nisu aktivni, zašto se brinem oko njih? Samo oko onog bi se trebao brinuti, šta ti radiš? So, this is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on. Aha, ovo su, da, kako sam blesa, pa tako izgledaju. Ovo su ti animatroniksi poput Freddyja, samo bez vanjskog oklopa, jel? Okej, ovo je tipka, zašto nisam stisnuo tu tipku već? Okej. Ne mogu vjerovati da me onaj lik nije pratio, ne kužim kako je... Znači, gameplay mehanika mi je super, slično kao u, ja mislim, Luigi's Mansionu da je to bilo. Znači, uperiš svjetlu protivnika i kad se okreneš, onda se on tek miče, inače se ne miče. I uglavnom, to mi je okej, ali ovdje je nejasno. Nisu to dogurali do kraja, jer ja sam mislio da će biti napeto, da će lik sad doći po mene čim prođem pokraj njega, ali ne, on... Aha, sad su ova dva aktivirala. Okej, taman sam objašnjavao da uopće niste strašni, evo vas. Da mi pokažete da sam u krivu. Dobro, dobro. I brzi su, ovi su brzi. Uff, moram... Da, bježi. Ej, ovi tu će se sad aktivirati. Bježi ja, okej. Tipka. Koja vrata? Di su vrata, evo vrata. Čujem ja njih kako hodaju, idu za mnom likovi, tu su još neka vrata. Tu si ja. Oj, meni, čekaj malo, stari. Stani sad malo, ajde, čekaj, sad čekaj. Joj, moram pogledat jer... hajde. Čekaj, jel mogu vidjeti ništa na kamerama, di sam ja, imam li kamere tu? Cameras, da. Vidiš kako šeću budale blesave. A kad su blizu mene, onda neće šetat, onda... Ja sad ne znam ni di sam ja skriven više. Okej, ajde, sad mislim, ovo mi ništa ne govori, ništa mi ne pomaže, idem pobjeći van. Onaj lik je sad stao. Di idem? Šta se do... Tipka. Tipke su uvijek dobre. Ne! A stari, ne možemo ovako. Nećemo moći ovako, znaš. Joj, di sam ja sejvao zadnji put, pa ja nisam sejvao 2 godine. Da, ovdje sam zadnji put sejvao, prije nego sam se ova vrata otvorila. Okej, ajmo sve to ponovo. Okej, speedranao sam to malo i došao sam ovdje. I možda je čak najbolji način za preći ovaj dio upravo to speedrananje. Trčiš, ideš, vidio, nova vrata naša, ovdje nisam bio do sad. Nova tipka, push button. Ovo će biti problem, jel da? Čim ovo pokupim, Nightmare plush. Da, vidiš, evo sad je on aktivan. A ja moram ići u Rickverc. Ovo je super, ovo su, dobro su ovo. Ne znam šta je iza mene, moram ići u Rickverc. Ajde stari, sačekaj tamo malo. Još malo sačekaj. O, jesi brz lik, dobro. Čuo sam ih lijevo, mislio sam otvorit će vrata sad, u stupici sam i s jedne i s druge strane. Sve opet nisam imao priliku sejvat, okej, ajmo opet. By the way, kad ste zadnji put čuli riječ stupica, a? Eto ga na HCLHR kanal 2022. godina. Zamka je za šmokljanje. Stupice, idemo svi u stupi, ne znam šta pričam. Okej, moram opet ovo speedranat. Samo malo gospodine, samo malo. Ovdje ću sad ići i ovdje je super, da, ovdje ih je još više. Okej, ovdje je tipka. Prekinite me slijediti, okej, ne znam šta se otvorilo upravo ovom tipkom. Ova vrata, joj, likovi, previše vas je, ne mogu ovo više izdržat, ne mogu ovo ponavljati još jednom. Okej. Šta, hodim sad na hide. Ajde, hajde, nema veze. Hoće oni sad početi hodati okolo slobodno. Di sam ja? Ja ne znam di sam ja, tu sam valjda. Su se maknuli, jesu, ovo je ona prostorija u kojoj sam bio sad. Ovdje je ona tipka koju sam htio stisnut. Znači ako se sakriješ, oni stvarno odu, osim što se ovaj vratio sad, nema veze, odići ja stari. I onda dođe ovaj drugi, aha, kuđem, baš sam u problemu, a? O, baš neće biti lagano, a? Okej, okej. Ne znam šta ova tipka radi, ali jako ju želim stisnut opet. To mi je sad glavni cilj u životu, glavna motivacija za život. Nemoj se približavati, to je to. Taj stisni tipku! Ne mogu stisnuti tipku, zašto ne mogu stisnuti tipku, zašto tipka ništa ne radi? Ej, bok, to sam ja, Igor iz montaže i u ovom dijelu videa očito nisam vidio da sam već stisnuo tipku, tako da tipka je već stisnuta, samo eto zaboravio sam, haha, veselo. Stvarno ovaj, šta se ovdje događa je i kamo da idem sad? Okej, evo ga, ovo je stao, čim sam ga ugledao. Ovdje nema ničega. Ovo tu, vajda ne svijetli bez veze ovako, a? Jap, sam me ovaj skužio. Zašto ovo svijetli? Okej, se mogu provući kroz to. Vidi kako ide lik, a gledam u njega. Šta, baš moram direktno gledati u tebi ili nešto stari, a? Okej, na što idem se ja sakrit. Vidiš, kreću se oni, čim ne gledaš direktno u njih. Moram sad opet pričekati da oni odrade svoju putanju tu nekakvu. I moram skužiti i da idem dalje, znači nemam pojma, apsolutno. Daj da vidimo na kamerama. Da, ovdje mi ništa ne govori, jel da? I ovdje ništa pametnog ne vidim. Osim ova dva klipana. Dobro, ja pojma nemam gdje trebam ići. Ovo je zanimljiva soba, da, ovdje bi trebalo otići. Ovdje je velika lijepa tipka zajedno sa TV-om ovim. I, aha, tu sam bio. Tu sam bio i otvorio sam ova vrata zapravo, tako sam došao. A gdje dalje da idem onda, ej? Okej, probat ću ovako ove likove i ostaviti iza sebe i ostaviti ih tu. Jedan mi iza leđa, jel da? Aaaa, da, oni dolaze i ne moš im pobjeći. Cijela stvar je katastrofa, da. Okej, ovaj je odustao od traženja. Jel je? Ovaj tu se nije probudio i možda se neće probudit. Dokle god... Daj, popni se gore, Freddy. Ti, Gregory, kako se zoveš? Daj, popni se gore, please. Di da odem, ej. Ona je otišao, ej. Okej, ajmo reći da ovoga trebam probudit. Jer to je jedino što sad vidim da mogu napravit. Šta ako dođem do tebe ovako? Ništa. Nemam gdje pobjeći ovdje, kolekt ovo da... Okej, otiće mi lampa uskoro. I opet ću napraviti istu grešku i umrijet. I neću ništa postići, jel da? Tako je stari, ti ostani tamo gdje jesi. I nemoj se micat. I mogu zatvoriti vrata? Nemoj se micat sam rekao! What? The flashlight is out of power. Hvala igro, nisam u ovih 10 sati igranja skužio kako se puni flashlight, evo. Hvala ti na jumpscare-u, čak i UI promptovi su jumpscare-ovi neke vrste u ovoj igri. Nemoj se micat lik, molim te, ostani tamo gdje jesi, to je to, zašto? Vidi ovo, ej! Šta je ovo sad, di je? Ne vidim ništa. Onaj jedan mi je bio sasvim blizu, zašto je otišao? Kajmo probati ovo sad. Ne vidim ništa, sad je jako mračno, ni vi vjerojatno ne vidite ništa. Ja sam njega uspio izgurati iz ove prostorije. Ne znam s kojom svrhom i sad sam ja u prostoriji. I am the captain now. I sad će me možda pustiti na miru, nemam pojma. Da, odlazi lik ča, okej. Ajde, to je nešto. Ne znam šta je to, ali to je nešto. Čekaj. Okej, ono što mi ima smisla, nekakvog, je da se moram vratiti nazad. Nakon što sam aktivirao vrata, treba bi se vratiti nazad. Mogu ja... Da, okej, mrtav sam. Okej, mislim da kad stisnem ovu tipku ovdje da se nešto dogodi. Nešto se očito dogodi, ne otvore se ova vrata koja sam mislio i nadao se da će se otvoriti, ali otvore se neka druga. Okej, moram sad proći pokraj ovih likova, ali Neki lik mi je tamo lijevo 100%, to će biti problem. Okej, stanimo malo na lov. Znači moram skužit sad, gdje su se otvorila vrata koja sam ja sad kliknuo da se otvore. Ajmo ući ovdje i se čekat da dečki odrade svoju smjenu, svoju turu, svoje malo hodanje. Evo ga, dečki sad idu, dobro. Kad oni to obave, ja idem pokraj njih, mimo njih i morat ću prolaziti sve ove hodnike onako u rikverc, držeći njih na vidiku. Da budu mirni, da se smrznu. I onda nekako proći do neke prostorije koja je valjda sad otvorena. Mogu bi teoretski provjeriti kamere i vidjeti koja se to soba sad otvorila i to sve. Ali problem je što ja ne znam koja se otvorila, pa i ona koja mi je otvorena će mi izgledati kao možda je bila i prije otvorena, šta ja znam i tako. Ovdje neću ići po onaj plaši nekakav, mada bi mogao, ali mislim da će si samo zakomplicirati život i to jako. Ako to napravim, vam provat malo ih organizirati drugačije, možda da se okrenu. Je to njih četvero ovdje? Pa dobro, dečki, ne mogu baš četvero. Čekaj. Hajde ovdje. Pogled, di sam sad? Ne znam di sam. Čekaj. Ja bi trebao biti tu negdje blizu, ali nisam siguran di sam. Svakako su oni na ovim kamerama, prolaze kroz ova vrata. Aha, ovdje su skrenuli, okej, onda sam ja siguran. Čeče, kako je ova igra dezorientirajuća, to je strašno. Okej, ovdje... ovdje ko da nisam bio, je se ovdje nešto otvorilo, ovi likovi će se sad aktivirati 100%, Okej, ovo djeluje sve novo, sve ovo mi djeluje novo, tu je još jedna tipka, push button. Šta se otvorilo? Ništa. Okej, napredujemo. Negdje smo došli, velika zelena vrata ovdje, tu je nešto. Šta je s ovim vratima, exit? Ne mogu proći. Onda moramo ovdje, ovo je specifično. Ha? O ne, čekaj malo, ovo je security office. Ovdje će biti badge koji moram pokupit, evo ga. Kad to pokupim, ljudi, to će takvi problemi biti. A ja nisam save-o još, pa... Developeri, jeste normalni, pa nemojte mi ovo raditi. Ja stvarno ne mogu save-at sad. Prije nego pokupim taj bež vrag. Ajde, idemo probat, umrijet ću 100%, znači čim to pokupim bit će problema s ovim likovima. Pa nemam ja dovoljno ni flashlighta za ovo. Hold E, da, imam sad to, imam security 4. Okej, bješća. Ne znam di idem, Čekaj, mogu se hajde ovdje. Možda nisam trebao, sad su mi bili svi poredani savršeno. Ali barem sam živ i sad mogu otvoriti parts and service, ali ne znam di je parts and service, to je prva stvar. Druga stvar, ne znam di je save point, moram saveat negdje, alo. Ne želim ovo sve prolazi ponovno. Vidi koliko ih je, ovo je bolest. Ajme meni, dobro. Ovo se neće moći preći, morat ću ja to sve ponovno. Di je parts and service prokleti, a? Okej. Ja sam ovdje, vidite mi glavu. Oni su svi tu oko mene, vrte se u krug. Baš im je zanimljivo. U kom smjeru bi ja trebao ići, nisam siguran. Ali evo i gube se oni, ča. Odoše oni, vidi. Bravo, dečki. Okej. Tu je nešto, ajmo. Trči u ovom smjeru. Idemo u ovom smjeru, to je to. Vraćam se nazad. Stani malo. Ovdje je recharge point. Ovdje se mogu rechargeat. Hoće me ubit sad. Čujem ih. Okej, čujem ja njih, ali ne znam di. Tu ne, tamo ne. Idem li u pravom smjeru? Ne znam. Vraćam se nazad, jel bi trebao ići u drugom smjeru ipak? Di je ono save point, dečki? Ćao, čuješ? Pusti me na miru, stari, alo. Idem nazad u ovom smjeru. Stani, okej, još malo da razdaljinu napravimo, to je to. Ajmo još, trči, znam da je save point kad se vratim kroz ova vrata. I to je sve što želim sad, save-a. Nemojte ovdje biti, molim vas, to je to, save. Šta? Ajme me. Nemoj mi to radit, motaj! Sve iz početka, ajmo, ajde, idemo. Ok, sad sam već postao speedrun ekspert za ovu igru, čovječe. Ovo ponavljam već toliko puta, dobro, ovo mi je tehnički tek drugi je za ovaj dio. Al, jesu tu, jesu tu, nisu tu. I ovo je otvoreno, ok, evo nas opet ovdje. Ok, i sad će se svi aktivirati, čekaj da vidim da nisam fullo, nešto da mi nije promaklo, jer ovo je nemoguće teško šta oni traže od mene u ovoj igri, to je... Ali očito moram tako. Ok, take security vrag, doći ovdje. Ok, sve ih držim na okupu. Ne znam kako se vratiti. Možda ovuda nešto, jel? Jap, ovo je sad otvoreno. Kužim. A, tu sam već! Jel dolaze oni? Ajme, meni ako su vrata zatvorena, oni dolaze. Kako se riješiti ovih likova sad, ej? Kako sejvat, samo trebam sejvat, ej. By the way, vidi ovo, čime malo ne vide, oni počnu hodati. A likovi, pa šta vam je čovječ, vidi koliko ih je. Okej, ajmo nazad, tu je hide point. Ja se tu malo hajdam i šta vi onda postignete? Ja ne mogu sejvat, likovi će mi doći dok pokušam sejvat s leđa i ubit me. Mislim zapravo u igri niko tebe ne ubije, samo te ulove, znaš. I onda bude malo nejasno šta se s tobom dogodi, ne bude baš skroz jasno. Malo dijete, nekakvi roboti, ipak je ovo igra za mlađe uzraste, možda. Dobro, ovaj jedan je ostao, vidi ovog lika. Vidi, jedan lik ovdje, kod ovih velikih vrata. Samo tebe trebam se riješiti, stari, i to je to. Hoće se maknu, molim te. A? Šta ćemo s tobom? Čuješ? Lik. Njemu nešto ne valja s kodom, okej. Okej, ovo je bila dobra ideja da se sakrijemo, da su svi otišli ča, osim tog jednog lika, sad ćemo probati njega riješiti. Daj da ga uočim prvo, evo ga. Stari, ti jesi samo jedan lik, ali ti si dovoljan da me ubiješ u ovoj situaciji. Kužiš? Ti se krećeš, izgleda da se kreće na mjestu, jesi ti zbagiran? Joj, nemoj. Joj, čuo sam ga nešto sad, hoću ja sad sejvat i onda će mi svaki save bit pokvaren, svaki put kad loadam save bit će, idem na new slotu. Vidiš, okej, stari, tu smo, a? Znaš šta, bježim ča. Ne mogu pobjeći ča. Mogu proći uda, kuda da idem, a šta da radim, a šta sam sad postigo s time, ej. Čekaj. Čekaj, jel se trebam vratit nazad? Pa možda se trebam vratit nazad, jel da nisam mogao proći negdje pa sam zato išao ovuda? Wow, šta? Ovaj lik opet, uvijek zaboravim na njega, ej. Okej, stani, čekaj, dobro je. Pa ti je izlaz iz ovoga, ej. Je to sad nešto, je se sad vratim ovdje, je taj Parts and Services otvoren sad. Jeme, meni previše straha u jednom videu, previše svega za jedan video, previše ponavljanja za jedan video, tako da ovdje smo gotovi, ljudi, okej, to je to. I možda čak i sa cijelim serijalom, ne znam, jer, iako mi je ovo draga igra, već sam joj posvetio dovoljno epizoda, a ima drugih igara koje su međuvremenu izašle, kojima želim posvetiti par epizodica također, vidjeli ste, Internet Cafe Simulator je tamo, alo, Filip je nabavio novu igru, ja sam mu je malo onako tutno, nema veze, mislim da će biti to zanimljivo, tako da to stiže ovih dana, osim toga, neću vam reći koja je igra, nek bude malo iznenađenja onima koji ne prate, ali neki od vas već znaju, dapače neki od vas su mi u komentarima već napisali koja to igra izlazi, a vrlo brzo, i onda znate da će biti serijal oko te igre, to se jednostavno zna. Tako da, hvala na gledanju ovog videa, hvala na podršci, preplatite se, vidimo se i očekujte puno zanimljivih stvarčica u narednim danima na ovom kanalu i na HCL portalu, općenito. Vidimo se, čao!